Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, nastavljamo slušati i razmatrati Lukino evanđelje nakon jučerašnjeg odlomka koji je govorio o izgubljenoj ovci i drahmi. Danas slijedi Isusova priča o nepoštenom upravitelju. Riječ je o upravljanju i novcu, kao i o dobroj i lošoj uporabi bogatstva, što je danas vrlo aktualna i česta tema. Optuženi upravitelj iz evanđelja, kojem je povjeren veliki posjed, veliko imanje, treba položiti račun o svome upravljanju i nastoji se izvući iz neugodne situacije i okrenuti je u svoju korist. Isus poziva nas, svoje slušatelje, da i mi budemo domišljati kao taj upravitelj u službi Bogu, da budemo kreativni kao što su to mnogi lukavci ovoga svijeta u odnosu sa materijalnim bogatstvima i novcem. Taj odnos prema bogatstvu je česta tema u Svetome pismu. Susrećemo je, recimo, kod proroka Amosa. On je prorok koji često govori o socijalnoj pravdi i borbi protiv iskorištavanja na području društvenih i gospodarskih odnosa. Prorok poziva svoj narod da ne trguje krivim mjerama i prljavim idejama, jer Bog neće zaboraviti ni jednoga zlodjela. Oštar je prema ljudima koji su zaslijepljeni profitom, zbog kojega nerijetko uništavaju siromaha i potrebnika. Zato je za Amosa neprihvatljivo da čovjek postane manje vrijedan od bogatstva ili da bude objekt nečije trgovine. Zato njegov vapaj: tražite Gospodina i živjet ćete. Poziv je to koji treba čovjeku biti pred očima u svemu što radi. To može biti i velika poruka nama koji živimo puno stoljeća posle proroka Amosa. Jer danas se, nažalost, previše toga mjeri zaradom, napretkom i profitom. Božja riječ nam želi poručiti da čovjek je vrijedan u onome što čini, ali njegova vrijednost ponajprije izvire iz njegova dostojanstva i iz toga što on jest, slika Božja. Ovo evanđelje koje smo čuli nas još više želi poučiti kako ispravno upravljati novcem. Treba mu dati odgovarajuće mjesto. Ne valja mu služiti. Novac treba biti prijatelj, a ne Bog. Novac valja biti podređen višim vrednotama, nadasve istini, slobodi, životu. U središtu evanđelja zato je, mogli bi reći, gorka Isusova tvrdnja: sinovi su ovoga svijeta snalažljiviji prema svojima od sinova svjetlosti. Isusov učenik bi trebao biti jednako spreman, mudar i strastven, kao i upravitelj iz evanđelja. U navještaju vječnih dobara, u navještaju Božjega kraljevstva. Ne valja se prepuštati sudbini, nastaloj situaciji i samo kukati i jaukati. Danas vidimo da mnogi kršćani tako postupaju, kao da se ništa ne može promijeniti, ništa popraviti. Onda lako padnu u neku letargiju. Valja se hrabro zauzeti da se nešto popravi. Ovo evanđelje nas poziva i na djelovanje. Često kršćani ostanu samo na molitvi. Bićemo ljudi molitve, bićemo pobožni,
ali u svijetu i u društvu nećemo ništa mijenjati jer to se kao ne isplati i to je nemoguće. To nije istina. Uz vjeru valja ići i razum i tada ćemo učiniti pravi korak. Uz vjeru valja ići i djelovanje. Kada vidimo koliko se pojedine javne osobe i političari vješto trude oko nametanja pojedinih ideologija, onda se s pravom možemo upitati gdje je tu kršćanska zauzetost i hrabrost u promicanju i življenju Evanđelja, u promicanju Krista koji je put, istina i život. Mi smo se upravo ovih dana u Međugorju našli, u tijeku je međunarodna duhovna obnova za bračne parove i 70 bračnih parova iz više zemalja razmišlja o vrijednosti kršćanskog braka i obitelji. I primjećujemo i zaključujemo kako su takvi skupovi nužno potrebni, ne samo ovdje u Međugorju, nego svagdje po svijetu i po vašim župama i vašim mjestima gdje živite, boravite, radite. Jer kad vidimo što se sve danas nameće suvremenom čovjeku, mladom čovjeku, vašoj djeci, onda se moramo puno više zauzeti za naše vrijednosti. I dosjetljivije, i kreativnije, i hrabrije, i ustrajnije. Isus nam daje za primjer jednog upravitelja koji je postupio nepošteno, ali Isus ne ističe nepoštenje ovog upravitelja, nego njegovu mudrost i snalažljivost. Želi svoje učenike pozvati da se ne ustručavaju u dobru svrhu upotrijebiti obrasce ponašanja koji se mogu naučiti od sinova ovoga svijeta. Strast i trud koje netko ulaže u ekonomsko poslovanje, sport, posao i slično, mogu poslužiti nama vjernicima kao primjer koliko još više treba napora uložiti za Božje stvari, za življenje Evanđelja. Danas u govoru o kršćanskom braku, o kršćanskoj obitelji, o kršćanskom odgoju mladih i djece. Kao da nekada prepuštamo sve kolotečini svijeta koja to dobro koristi. Kad bismo se i mi zauzeli za dobro, za kraljevstvo Božje, za ljubav prema bližnjemu, s puno fantazije, energije, ustrajno, kao što se mnogi varalice zauzimaju za zlo djelo, tada bi svijet izgledao puno bolje i drugačije. I zato, draga braćo i sestre, Sveto pismo i Evanđelje nas ne potiče na bijeg od svijeta, nego na odlazak u svijet. Trka za bogatstvom koje izvan čovjeka nerijetko ga uništava i uništava istinsko blago koje se nalazi u svakom čovjeku, u svakoj osobi. Dobra ovoga svijeta nisu dominirajuća snaga u našem životu, nego to je tek neko sredstvo preko kojega možemo stjecati i prijatelje i širiti vrijednost Božjega kraljevstva. Cilj kršćanina nije biti siromašan, kao ni nepošteno bogat materijalnim dobrima, nego biti pošten, pa makar nekad morao i trpjeti ili biti malo siromašniji. I zato Gospodin traži vjernost, ponajprije u malim i svakodnevnim činima, jer uči nas Evanđelje na jednom drugom mjestu. Tko je vjeran u malome, bit će i u najvećem. Zato se kršćanska veličina ne pokazuje na očigled svijeta, nego upravo u malenosti, u ustrajnosti, u svakodnevnim malim koracima. Međugorje svima nama može biti jedan poticaj. Kad se vratimo doma, u svoje svakodnevno okruženje, da ustrajemo u tim malim koracima, koji na izvana nisu ništa veliko, ali u sebi nose snagu ustrajnosti. I primjeri nam zato mogu biti mnogi sveci, pa i današnji svetac, Sveti Karlo, jer sveci nisu tražili svjetla reflektora kako bi bili viđeni, već su vrlo često birali zabačena, tamna i siromašna mjesta i tamo donosili Božje svjetlo i utjehu.
Recimo, za svetoga Karla se kaže kako je obišao svoju biskupiju u kojoj je bilo 800 župa i to je uspio više puta. Bio je u svakoj svojoj župi, boravio, družio se tamo s vjernicima. Evo, to je nešto što je, mogli bi reći, jedna sitna gesta, ali pokazuje na veličinu njegove ustrajnosti i njegove posvećenosti za dobro duša, za dobro njegove biskupije. Pa molimo Gospodina ovdje, tražeći i Marijin zagovor za nas, za naše živote, za naše kršćanske brakove, naše obitelji, da nam Gospodin udjeli te kreativnosti i ustrajnosti u zgrtanju neprolaznoga nebeskoga bogatstva. Amen.